Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Želim potpuno jasno podržati ovaj izvještaj naše izvjestiteljice jer mislim da gađa u sridu, kao što bi mi rekli u Hrvatskoj, i vjerujem da ćemo stati na kraj manipulacijama u bankama i vjerujem da ćemo stati na kraj svemu onome što smo bili svjedoci zadnjih mjeseci i godina. Posebno želim da zaštitimo naše potrošače, da jačamo stabilnost financijskog sustava i da stvorimo zaista jedinstveno tržište kapitala. Moj kolega Marijas je upravo malo prije govorio o nepravdi, ja bih rekao čak i o prijevari koja se dogodila sa tečajem švicarskog franka kada su banke došle do ekstra zarade, a mnogi su postali naši sugrađani robovi tih kredita. Mislim da i o tom problemu ovdje moramo razgovarati, jer vjerujem da naši građani zaslužuju i našu solidarnost kao ljudi iz politike i o takvim problemima moramo govoriti i na ovim forumima jer se tiče zemalja čitave Europske unije.